sad nam dolazi Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo De Genija iz Gospića. Na ovogodišnjoj smotri folklora predstavit će se programom Svadbeni običaj u Lici. Vinac, vila, lipa mare, vrani se konji sedlaju, bimber, pazariški drmeš. Glazbena pratnja, samica, voditeljica Antonija Rosandić, a voditelj pjevanja Ivan Tomašević. Molit ću vas jedan veliki pljesak za Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo De Genija iz Gospića. Oh!
bimbe ruka. Košulja, košulja, si privezo vezena, vezena. I sa silom živena, živena. Ljubi bimbe, koga znaš, koga radi maš. Ako nećeš nikoga, a ti biži isto. Ako nećeš nikoga, a ti biži isto. Ajmo nešto živo. Molit ću vas još jedan veliki pljesak za najmlađe društvo na ovogodišnjoj smotri, to je znači bilo Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo De Genije iz Gospića. Hvala vam lijepo i nadam se da se vidimo i sljedeće godine.